U nastavku dnevnika analiziramo trenutačnu političku situaciju u Bosni i Hercegovini. Naš gost je politolog Martin Mikulić. Gospodine Mikulić, dobro vam večer i dobrodošli u dnevnik televizije Herceg Bosne. Dobar večer, hvala vam lijepo. Uvijek mi je zadovoljstvo biti gostom radio televizije Herceg Bosne. Početkom tjedna izraelski veleposlanik se osvrnuo na problem izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Poslao je jedno pismo koje je izazvalo brojne reakcije jer je u njemu između ostalog napisao kako su hrvatski prijedlozi izmjena izbornog zakona dobrodošli. Političko Sarajevo, blago rečeno, to pismo nije dočekalo s odobravanjem, ali ono što je upalo u oči je da Bosna i Hercegovina kao država nema svoju vanjsku politiku. Je li Bisera Turković ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine ili ministrica Stranke demokratske akcije? Ja bih rekao da je gospođa Turković ministrica Stranke demokratske akcije. I zapravo godinama se slušaju lamentiranja probošnjačkih predstavnika kako se radi o nepoštivanju institucija Bosne i Hercegovine i tako dalje, dok mi vidimo, evo, na primjer Ustavnog suda i na ovome primjeru, kako je ovo klasičan primjer zarobljavanja institucija ili prisvajanja institucije, gdje vi u onome tijelu u kojemu biste trebali predstavljati cijelu zemlju u svome svijetu, zapravo propagirate isključivo stav jedne stranke i koja je, mislim, praktički stav jedne politike, a to je bošnjačka politika u Bosni i Hercegovini, dok se ignorira glas kako hrvatskih, tako i srpskih predstavnika, to su dva od tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini i to je apsolutno neprihvatljivo. Što se tiče ovoga priopćenja izraelskog veleposlanstva, to je doista jedan novi moment u Bosni i Hercegovini i nešto što nije bilo očekivano, evo, unazad pola godine. Zato što do sad se Izrael nije uplitao uopće, to jest, odnosno nije se oglašavao po pitanjima Bosne i Hercegovine, a izazvalo je toliku buru upravo zbog toga što to pismo, odnosno priopćenje, ima jednu veliku simboličku važnost. Dakle, znamo da je židovski narod, odnosno narod Izraela, da je u modernoj povijesti doživio najbrutalniji oblik diskriminacije, progona, ubojstava, koncentracijskih logora itd. I kada jedna takva zemlja, jedina demokracija na Bliskom istoku, stane uz hrvatske zahtjeve i posebno naglasi legitimno predstavljanje, da je dobro da se to uvaži, da su ti prijedlozi dobrodošli, onda je zapravo sasvim očekivano da je to izazvalo burne reakcije u Sarajevu, a zapravo je znakovito da ova spomenuta ministrica koja je prisvojila i koja ne poštuje i grubo krši institucije Bosne i Hercegovine, da je zapravo podržalo samo veleposlanstvo Irana. Dakle, zemlje čiji je pravno-politički okvir islam, koja djeluje po načelima šerijata, koja je, dakle, u potpunosti nespojivo sa zapadnim vrijednostima, sa civiliziranim demokratskim svijetom. I tako da mislim istoga da se može zapravo iščitati tko se doista zalaže za građanske vrijednosti u Bosni i Hercegovini, tko se uistinu zalaže za demokratske vrijednosti. To je za mene uvijek, dakle, hrvatska strana koja poštuje mirovni sporazum, koja zagovara iskorak prema Europskoj uniji, dakle u skladu sa europskim vrijednostima, a i Belgija je središte Europske unije. I s druge strane imamo Izrael, koji je jedina demokracija na Bliskom istoku, a ovamo imamo, dakle, jednu stranku koja u zadnje vrijeme prijeti ratom, prisvaja BH institucije, ne poštuje ih, ruši mirovni sporazum i kao njihovog pobočnika Iran šerijatsku zemlju. Sapienti sat. Mnogo je bilo reakcija na to pismo izraelskog veleposlanika. Reagirali su i mostarski logoraši i oni su danas dobili odgovor kako ste ga vi iščitali. Pa to pismo logoraša, to je, dakle, klasična matrica bošnjačkih nacionalista gdje oni zapravo idu apelirati na vaše emocije i onda tu je uvijek prisutno ono lamentiranje o haškoj presudi, o genocidnoj tvorevni RS-u, kako oni kažu. Međutim, mislim da su dobili izvrstan odgovor. Jer to što se događalo u 90-ih ostaje u prošlosti, ono što je norma i okvir za djelovanje za budućnost, to je, dakle, ustavno-pravni okvir Bosne i Hercegovine, definiran aneksom 4 Daytonskog mirovnog sporazuma. I mislim da su vrlo dobro razumjeli iz izraelskog veleposlanstva da se pravi manjina u Bosni i Hercegovini grubo manipulira. Ali, dakle, to je najveća vrsta političkog bezobrazluka, to što rade bošnjačke, odnosno probošnjačke stranke. Vi imate situaciju da zapravo u posljednjih 20 godina u klub ostalih, ja mislim da nije dva puta izabran nijedan Židov i nijedan Rom, primjerice.
I mi, nažalost, ne vidimo da su se Dervo Sedić, Jakob Finci, da su se posebno uzrujavali zbog toga što bošnjačke stranke provode hegemoniju ne samo nad hrvatskim narodom, nego i nad židovima, i nad romima, i nad svim manjinama u Bosni i Hercegovini. Ako vi pogledate popis ljudi koji su u klubu ostalih u Domu naroda Federacije zadnjih 20 godina, evidentno je da su to ljudi koji čije je ime bošnjačko-muslimanskog podrijetla. I naravno, svačije je individualno pravo da se vi izjasnite kako god želite, ali je razvidno da tu postoji jedan trend, jedna tendencija, da su to sve ljudi bošnjačko-muslimanskog porijekla i da su ih izabrali bošnjački glasači, a ne primjerice pripadnici židovske zajednice, romske zajednice, crnogorske zajednice, mađarske zajednice ili bilo koje druge. A upravo su stranke Hrvatskog narodnog sabora u onome prijedlogu koji je prošao u Domu naroda zapravo predložile normu da u klubu ostalih od ovih 7 izaslanika da 4 moraju biti pripadnika manjina. I tu se zapravo vidi da oni koji se uistinu zalažu za poboljšanje položaja manjina, pa tako i židovske i romske zajednice i svih drugih, da je to Hrvatski narodni sabor. A s druge strane imate jedan blok, probošnjački blok, koji već 20 godina se politički življava i nad Hrvatima i nad tim manjinama, namećući im političke predstavnike. Tako da i tu sve jasno. Izraelski veleposlanik im je poručio da se manipulira i zloupotrebljava položaj manjina, uključujući židovske zajednice, kako bi se ignorirali suštinski unutrašnji procesi u Bosni i Hercegovini. Mislim da je to filigranski precizna dijagnoza izraelskog veleposlanika i to svakako pozdravljam. Izbori su sve bliže, bliži se 2. listopada ove godine. Izborni zakon je promijenjen samo u onom tehničkom dijelu koji je povećao i ovlasti Središnjeg izbornog povjerenstva. Još uvijek nema provedbe odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u predmetu Ljubić. Najavljuje se da bi se trebao održati sastanak političkih stranaka u narednih nekoliko tjedana kako bi se postigao dogovor. Jeste li vi optimist? Nema šanse. Jednostavno mislim da za to ne postoji ni promil šanse. Mislim čak da je američko veleposlanstvo jasno dalo do znanja da oni neće posredovati bilo kakvim pregovorima, da su ostavili domaćim političkim akterima da se sami usuglase. A vidjeli smo već nakon propalih pregovora u Neumu pa zatim u Sarajevu da su sve probošnjačke stranke jasno dale do znanja, posebice SDA, da neće više pregovarati. To je Bakir Izetbegović, mislim, izričito rekao u više navrata, s obzirom da su izbori iznimno blizu. Mislim da će ovo čak dobro doći kao svojevrsni spas Bakiru Izetbegoviću, jer se ovim svime povećavaju nacionalne tenzije i on tu najbolje pliva. A s druge strane, amnestirat će se odgovornosti tako što će vjerojatno, evo i prvi put sam mislio da će OHR nametnuti odluku koja bi implementirala odluku Ljubić, zato kažem vjerojatno, ali vjerujem da će to dogoditi i onda će on moći svojim biračima jednostavno poručiti da nije on kriv, odnosno da nije on potpisao bilo kakve promjene, nego da je to nametnula vanjska instanca i da on protiv toga nije mogao bilo što učiniti. Mislim da će se tako stvar odviti. A može li se visoki predstavnik Christian Schmidt oduprijeti pritisku? Prvi put u tome, ajmo tako kazati, nije uspio. Ovaj put pritisak konstantno raste. Mislite da će se moći oduprijeti i nametnuti esencijalne izmjene izbornog zakona BiH? Za sad se, nažalost, nije oduprio tim pritiscima i prijetnjama, ali ruku na srce. Tu je doista bilo, dakle, salva govora mržnje, najozbiljnijih, najbrutalnijih uvreda. Dakle, čovjeku su prekopavali prošlost predaka, pa su tražili je li njegov otac možda bio nacist. Je li njegov nekakav rođak možda bio ustaša koji je ovdje ratovao sa HVO-om i tako dalje. Dakle, imali ste najbizarnije teorije zavjere i najprizemnije uvrede. Pa ste tako, mislim, u gomili tih reakcija govora mržnje, pa i ona famozna dva vagona u koje bi neki strpali Hrvate i najradije ih torpedirali iz ove zemlje. Mislim da je to sve dobro da se dogodilo. Jer, mislim, ova odluka Ljubić, odnosno implementacija te odluke se još nije dogodila, ali je snijeg počeo padati. I mnoge zvijeri su ostavile svoje tragove. A tek mislim, ako se to dogodi ili kada se dogodi, kada snijeg ozbiljno padne, da će tek tada sve zvijeri ostaviti svoje tragove. I da će vrlo brzo, kao što su i do sad, maske pasti, da će sve biti kristalno jasno kao što već jest.
Dakle, bošnjačka politika je vrlo pametno i mudro kao korifeje onih prosvjeda istaknula, dakle, apelancu pred ovim Europskim sudom za ljudska prava, Azru Zornić i Deru Sejdića. Međutim, mislim da se ponajviše Azra Zornić duboko kompromitirala. Dakle, ona je osoba koju su dosta zvali šampion ljudskih prava. I ja čestitam njoj na inicijativi i navijam da dan u kojem će ona uživati sva prava kao i svi ostali u Bosni i Hercegovini da dođe što ranije. Međutim, s druge strane, ta osoba se više puta u više navrata demaskirala kao običan probošnjački šovinist. Dakle, ona je bila među prvim osobama, Azra Zornić, koja je vrlo jasno poručila Kristijanu Šmitu, ako to nametnete, riskirate biti uzrok novog rata u Bosni i Hercegovini. Pa je potom govorila kako moraju prosvjednici biti i fizičkom silom spremni spriječiti nametanje te odluke. Tako da snijeg je tek počeo padati, a mnoge zvijeri su ostavile svoje tragove, a tek će sve i političke nemani i zvijeri ostaviti svoje tragove kada snijeg u istinu padne. Evo, s ovom zanimljivom metaforom završavamo naš večerašnji razgovor. Gospodine Mikulić, hvala što ste bili gost Dnevnika televizije Herceg Bosne. Hvala vama na pozivu.